Ujutro hladno sa mrazem na sjeveru i jugu, pretežno vedro u centralnim krajevima i na istoku malo do umjereno oblačno uz moguću koju pahulju. Tokom dana sunčano na jugu i sjeveru, u ostalim krajevima uz umjerenu oblačnost, u planinskom pojasu i na istoku slabo provijavanje snijega. Najviša dnevna temperatura danas je bila od 0 do 6, dok će sutra biti od minus 1 do 5 na jugu i sjeveru oko 10 stepeni. U srijedu ujutro malo do umjereno oblačno i hladno uz slab mraz na planinama sa slabim snijegom. Tokom dana umjereno do pretežno oblačno, ponegdje u nižim krajevima bit će uslova za slabu kišu na planinama i istoku sa snijegom. Dnevna temperatura od 2 do 8 stepeni. U četvrtak ujutro umjereno do pretežno oblačno. Tokom dana i dalje oblačno na jugu i sjeveroistoku sa sunčanim intervalima. Dnevna temperatura u blagom porastu i kretaće se od 2 do 8 na jugu i sjeveru oko 11 stepeni. U petak ujutro oblačno, tokom dana promjenljivo do umjereno oblačno uz sunčane periode. Najviša dnevna temperatura od 6 do 12, na sjeveru oko 16, na planinama od 0 stepeni Celzusovih.